u organizaciji Zavoda za znanstveni i umjetnički rad Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Đakovu je organiziran znanstveni skup s temom od Strossmayera do danas, demografska slika Hrvatske. Demografsko stanje nije tek, ne znam, nije od danas do sutra, nego je nešto što nas stare već dugo. I zato je prvo predavanje o Strossmayeru. On je već tada, pretprošlom stoljeću, govorio kako se pojavljuju ljudi koji nam vode, koji nam upućuju ljude da se iseljuju iz Hrvatske. Već tada. Pa moje predavanje govori o biskupu Strossmayeru i njegovom govoru o obitelji i demografiji, a zanimljivo je zato što je već prije nekih stotinja godina ne baš tako izričito govorio o demografiji, ali kroz različite njegove govore, naputke vezane za obitelj, jako često se doticao indirektno i demografije. Dakle, on je već u to vrijeme govorio o potrebi da se zaustavi nekontrolirano iseljavanje, o tome da se zaštite djeca i žene u braku, da se institucija braka digne na ono jedno dostojanstvo koje ona i zaslužuje. Kontinuirano iseljavanje mladih te sve više umrlih nego rođenih, gorući su problemi s kojima se suočava naša domovina. Od 90. godine kad bilježimo sve te negativne demografske procese, Hrvatska je pokušavala iznaći ili barem pisati nekakve strategije i to jest, imamo već tri dokumenta službena koja je država usvajala u Saboru od 96. na ovamo, pa 2003. 2006. bio je pokušaj pisanja i nedavno, prije dvije godine, međutim, nažalost, ostane puno toga mrtvo slovo na papiru, odnosno, najjednostavnije je bilo reći da se dosta površno pristupa takvim dokumentima izrade strategije. Znači, to je ona takva populacijska politika, objedinjena u jedan dokument, bi trebala obuhvaćati sva područja javnih politika, ne samo neke novčane naknade ili neke rodiljne naknade, roditeljske, nego zadirati u sve pore društvenih života, od tržišta rada, stambene politike, obiteljske politike i svega ostalog. Demografsko stanje nije od jučer, pogotovo što smo mi preživjeli dva svjetska rata, drugo preživjeli smo komunizam, treće preživjeli smo domovinski rat. Tu smo imali stalno velike gubitke. I ono što sam i ja mislio, a to je da sad kad imamo slobodnu Hrvatsku, da ćemo postati svjesni. Međutim, narod naš odlazi iz Hrvatske. Povijesne okolnosti i specifična situacija u kojoj se Republika Hrvatska nalazi iziskuju pronalazak specifičnih rješenja za poboljšanje opće demografske situacije. Nude se rješenja po kojem bi se dakle i država i crkva okrenule obitelji na način da je zakonski zaštite, da je omoguće jedan normalan život, da ta djeca koja budu obitelji isto dobiju jedan zaštitni okvir, da bi onda obitelji bile sretne, zadovoljne i da bi onda naravno i ostale ovdje gdje jesu i da bi se onda i širile. Nude se određa sasvim konkretna rješenja u smislu dakle kako treba zaštititi i obitelj u cjelini, ali i sve one koji su unutar obitelji. Bez učinkovite javne uprave, odnosno ministarstva ili nekog tijela, kako god hoćete, koja bi objedinjavala sve ostale javne politike, ne možete funkcionirati. Zapravo to se pokazuje u Hrvatskoj već 30 godina, da mi imamo i ministarstva i zakone koji su relativno dobro napisani, međutim u provedbi to negdje zastane i da bi vi bili maksimalno učinkoviti, provoditi te mjere, morali bi imati i takva javna tijela. Nadamo se kako će se spomenuta rješenja i prijedlozi primijeniti i u praksi.